Etika 2 Udžbenik etike u drugom razredu trogodišnjih i četverogodišnjih srednjih strukovnih škola. Treći. Raznolikost kultura. 3. veljače. Kako razumjeti razlike umjesto osuditi ih? Pročitaj i raspravi. Kad si ti taj koji ne razumije? Zbog posla roditelja, Slaven se s obitelji preselio u jednu veliku azijsku metropolu. Grad je moderan, uredan i tehnološki napredan, ali već nakon prvih tjedana u školi osjeća se izgubljeno. Na nastavi rijetko tko postavlja pitanja, učenici često šute, a učitelji očekuju da se pravila poštuju bez dodatnih objašnjenja. Kada Slaven pokuša izraziti svoje mišljenje ili se našaliti, ostali reagiraju zbunjeno ili ga jednostavno ignoriraju. Osjeća se kao da pokušava igrati utakmicu u kojoj su pravila svima jasna, osim njemu. Smeta ga što nitko ne kaže izravno ako je nešto pogriješio. U Hrvatskoj je navikao na to da se problem istjera na čistac, dok se ovdje kritika šalje suptilnim znakovima koje on ne zna pročitati. Umjesto objašnjenja, osjeti hladnoću u ponašanju drugih ili primijeti da ga se zaobilazi u grupnim aktivnostima. Kako da znam što se od mene očekuje ako mi to nitko ne kaže? Pita se. U Hrvatskoj je navikao na otvoreniju komunikaciju i na to da se neslaganje izgovara naglas. S vremenom počinje misliti da s njim nešto nije u redu ili da ga drugi doživljavaju kao nepristojnog i neprilagođenog. Istodobno shvaća da ni on ne razumije njihove navike, način komunikacije i odnos prema autoritetu. Lako se trudi prilagoditi, često ima osjećaj da stalno krši neka nepisana pravila o kojima nitko ne govori. Aktivnosti. 1. Što Slavenu u novoj sredini stvara najveću nelagodu? Smatraš li da je problem u njemu ili u okruženju? 2. Kako Slaven tumači šutnju svojih vršnjaka? Pokušaj navesti barem 2 različita razloga zašto njegovi kolege šute, a koji nisu povezani s neprijateljstvom. 3. U priči se spominju nepisana pravila. Koja su to pravila u Slavenovoj domovini, a koja u novoj sredini? Postoje li takva pravila i u tvom razredu? 4. Kako bi Slavenovo inzistiranje na istjerivanju na čistac i salama moglo izgledati iz perspektive učenika koji cijene mir, red i tišinu? 5. Raspravite o idućem pitanju. Može li se nečije ponašanje etički prosuđivati prije nego što se pokuša razumjeti njegov kulturni kontekst? Nezapadnjačke kulture svijet izvan našeg mjehurića. Susret s drugačijim načinima života često nas najprije zbuji, a tek potom potakne na razmišljanje. Iskustvo učenika Slavena iz uvodne priče pokazuje da se nelagoda ne javlja samo kada promatramo druge iz svoje sigurne zone, nego i kada se sami nađemo u okruženju koje nam je potpuno strano. Ono što je Slavenu u Hrvatskoj bilo podrazumijevano poput izravnog postavljanja pitanja ili šaljenja s profesorima u novoj sredini prestaje vrijediti. Takve situacije otvaraju ključno etičko pitanje. Kako razumjeti svijet u kojem smo mi ti koji nismo normalni? Pojmom nezapadnjačke kulture najčešće označavamo društva i tradicije koje ne proizlaze iz europskog kulturnog nasljeđa. Poput društava Azije, Afrike ili autohtonih naroda Amerike. Lako nam ta podjela pomaže u orijentaciji, ona nosi i veliku etičku zamku. Kada vrijednosti specifične za zapadni krug poput individualizma, ekonomskog natjecanja ili određenog tipa racionalnosti postavimo kao univerzalno mjerilo ljudskog napretka, upadamo u europocentrizam. Europocentrizam je uvjerenje da je europska povijest, kultura i način razmišljanja temeljni obrazac prema kojemu bi se trebao ravnati cijeli svijet. On se razvijao stoljećima,
osobito u vrijeme kolonijalizma, kada je Europa svoja nasilna osvajanja tuđih teritorija i iskorištavanje drugih naroda opravdavala idejom da ih civilizira. U takvom pogledu, Europa nije samo jedan od kontinenata, već se postavlja kao učiteljica svijeta, dok se ostale kulture promatraju kao njezini učenici, koji tek trebaju dostići taj stupanj razvoja. Zato se u europocentričnom pogledu razlike ne vide kao bogatstvo, već kao manjak. Ako neko društvo ne cijeni iste stvari kao mi, smatramo ga manje razvijenim, umjesto da ga pokušamo razumjeti unutar njegovih vlastitih vrijednosti. U takvom načinu razmišljanja nezapadnjačke se kulture često prikazuju na dva pogrešna načina. Ili kao opasne i zatvorene, ili kao egzotične i romantične. Kako smo objasnili u prethodnoj lekciji, takav se obrazac mišljenja naziva orijentalizam. To vidimo, primjerice, u hollywoodskim filmovima ili videoigrama u kojima se istok prikazuje kao mjesto mistike, pustinja i opasnosti, dok je zapad prikazan kao mjesto znanosti, tehnologije i sigurnosti. Takve slike ne govore ništa o stvarnim ljudima i njihovim složenim životima. One služe samo tome da učvrste podjelu na mi, koji smo racionalni procjenitelji, i oni, koji su neobični objekti našeg promatranja. Točka. Kada se nađemo u Slavenovoj koži, shvaćamo da etikete poput čudno ili nerazumljivo nisu osobine tih naroda, već odraz našeg neznanja o drugim kulturama. Razumjeti iznutra. Antropološki pogled. Kako bismo izbjegli brzoplete zaključke i pojednostavljene slike drugih naroda, potrebno je razviti antropološki pogled. Pod tim pojmom mislimo na poseban način promatranja svijeta koji nas potiče da nepoznate običaje ne prosuđujemo prema vlastitim navikama, nego da ih pokušamo razumjeti iz perspektive onih koji ih žive. Antropologija nas uči da kultura nije tek puki popis neobičnih običaja ili recepata koje možemo ocjenjivati kao dobre ili loše. Ona je sustav značenja poput nevidljive mreže unutar koje ljudi tumače svoje postupke, grade odnose i definiraju vrijednosti. Načini na koji netko komunicira, kako shvaća rad, vrijeme ili društvene uloge, dobivaju svoj puni smisao tek kada ih promatramo iznutra, iz perspektive zajednice u kojoj su nastali. Američki antropolog iz prve polovice 20. stoljeća Franz Boas, kojeg često nazivaju ocem moderne antropologije, naglašavao je da se svaka kultura mora razumjeti prema vlastitim pravilima. On je smatrao da ne postoji jedno univerzalno mjerilo po kojem bismo mogli poredati kulture od najbolje do najgore. Time je ujedno srušio tada popularno mišljenje da su divljaci iz drugih kultura na dnu, a Europljani na vrhu ljestvice civilizacijskog razvoja. Štoviše, dokazao je da tehnološki razvoj nekog društva nema nikakve veze s intelektualnim sposobnostima naroda. Objašnjava i da je svaka kultura imala svoj jedinstveni povijesni put razvoja i odgovor na specifične uvjete života. Pritom, u svojim učenjima on nije tvrdio da su sve kulture iste, nego da se nijedna ne može pravedno prosuđivati bez poznavanja konteksta u kojem je oblikovana. Takav pogled objašnjava Slavenovo iskustvo. Šutnja njegovih kolega nama, izvana, može izgledati kao neprijateljstvo, no iznutra, ona označava duboko poštovanje prema harmoniji zajednice. U toj je kulturi važnije sačuvati mir u grupi i ne osramotiti drugu osobu pred svima, nego pod svaku cijenu reći što misliš. Kada kulturu koja nam je strana razumijemo iznutra, ponašanje koje nam je bilo čudno dobiva svoj smisao. Pritom razumjeti iznutra ne znači da moramo odustati od vlastitih vrijednosti niti da moramo nekritički prihvatiti sve što susretnemo. Antropološki pogled uči nas da zastanemo prije osude. Prije nego što postavimo pitanje, je li to ispravno?
Moramo se zapitati što to ponašanje znači unutar te kulture. Apostrof točka. Na taj način promišljamo kritički, izbjegavamo površne stereotipe i bolje razumijemo ljude s kojima dijelimo ovaj svijet, čak i ako se s njima ne slažemo. Više od etikete. Nitko nije samo stranac. Jedna od najčešćih pogrešaka u razmišljanju o kulturama jest etiketiranje ljudi prema samo jednoj osobini. Oni su takvi, oni se uvijek tako ponašaju. Takvo poopćavanje zanemaruje činjenicu da svaki čovjek posjeduje višestruke identitete. Odnosno da identitet svake osobe možemo opisati različitim obilježjima koja zajedno čine bogatstvo njezine osobnosti. Nitko nije samo pripadnik neke kulture, svatko istodobno može biti i učenik. Prijatelj, unuk, amaterski slikar, aktivist za prava životinja, strastveni ljubitelj nogometa i vjerni pratitelj Eurosonga. Suvremeni filozof Amartya Sen upozorava da je svođenje čovjeka na jednu etiketu. Pripadnost. Opasno jer briše njegovu ljudsku složenost i služi kao temelj za stvaranje predrasuda. Kada nekoga promatramo isključivo kao stranca, prestajemo ga doživljavati kao osobu s vlastitom životnom pričom i slobodnim izborima. Slično tome, filozof Charles Taylor ističe da je priznanje identiteta temelj ljudskog dostojanstva. Biti viđen i priznat u svojoj raznolikosti ljudska je potreba, a ne samo pitanje političke korektnosti. Razmišljati etično znači prestati ljude trpati u bezlične ladice s jednom etiketom i početi ih gledati kao jedinstvene osobe koje se ne mogu svesti na samo jednu riječ. ANALIZIRAJINAPREDUJ. Moć etikete. Analiziraj. U medijskim izvještajima često vidimo da se nasilje prema stranim radnicima pokušava opravdati strahom za vlastiti identitet ili radna mjesta. Kako takvo opravdavanje utječe na društvo? Postaje li društvo sigurnije ako ignoriramo nasilje nad onima koji su drugačiji? Objasni kako etiketa stranac briše ljudsku složenost osobe, njegove snove, obitelj, hobije i pretvara je u bezličnu metu. Što misliš? Kakvu poruku šalju država i institucije ako ne reagiraju oštro na napade na strane radnike, ali i općenito na strance u našoj državi? Kako izostanak reakcije vlasti utječe na osjećaj pravednosti u našem društvu? Napreduj. Napiši kratko objašnjenje kojim ćeš pokazati zašto nasilje nad stranim radnicima nije pitanje zaštite naše kulture, običaja ili radnih mjesta, nego etički problem. I kazneno djelo. Objasni zašto obrana identiteta nikada ne smije biti maska za kršenje zakona i ponižavanje drugoga. U svom objašnjenju primjeni znanja koncepata ljudsko dostojanstvo i antropološki pogled. DJTLUJ etički. Kada vidiš nepravdu ne ostaj po strani. Etičko djelovanje počinje onog trenutka kada odbijemo šutjeti pred nepravdom. Ako svjedočiš vrijedanju, prijetnjama ili nasilju prema stranim radnicima, pokaži osnovnu ljudsku solidarnost. Obrati se osobi, ponudi pomoć, ne okreći glavu. Točka. Prijavi nasilje nadležnim službama ili potraži pomoć odraslih ako se ne osjećaš sigurno. Suprotstavi se govoru koji opravdava nasilje pozivanjem na kulturu ili razlike. Poruka za kraj. Susret s drugačijima nije test njihove vrijednosti, nego naše etičke zrelosti. Razumjeti nekoga ne znači nužno složiti se s njim, nego imati snage ozbiljno shvatiti tuđu perspektivu. Kako u tom susretu ne bi promašio čovjeka iza kulturne razlike, umjesto brzopletog pitanja, je li to ispravno? Prvo se zapitaj, što to ponašanje znači onome tko ga čini. Tek tada tvoja prosudba može postati pravedna.